Šarene boje lišća u jesen vesele mnoge. Međutim, kad to lišće otpadne, mnogima smeta. Lišće u vrtu treba pokupiti, ali ne morate ga samo baciti. Ono se može nanovo iskoristiti. Lišće se može koristiti u proizvodnji komposta, skupljanjem sa svim biorazgradivim otpadom, tipa raznog granja, zemlje, trave i svega što se ostavlja da zrije u kompostištu. Lišće može biti korisno i na drugačiji način. Ima biljaka koje su osjetljive na zimu. Dio njih unjećete u zatvoreni prostor, međutim neke moraju ostati vani. To mogu biti ružesta blašice, plitko posađene voćke ili biljke u teglama. Evo kako njima može koristiti lišće. Jedan od načina je da se zaštiti same sadnice koje su osjetljive na zimu, znači da se zona korijena i sve zatrpa sa lišćem i dobro se učvrsti da vjetar to ne može odnijeti. U vezi još sa zaštitu od zime može se koristiti slama i kukuruzovina. Ako biljke od zime dodatno štitite ostalim pokrovima, važno je reći da oni ne bi smjeli biti plastični, jer time gušite biljku. Najbolji su pokrovi od geotekstila. Osim lišća, u vrtu će vam od koristi biti iglice bora. Naime, one snizuju pH zemljišta. Kiselo tlo posebno pogoduje grmolikom bilju, poput borovnica i brusnica. Gdje god posađena biljka u zonu korijena se zemljište prekrije sa borovim iglicama. Ne bi bilo loše da su malo usitnjene, a bitno je da je na zemlji da leži. Sve što raste u prirodi može se više puta iskoristiti. Pa zašto onda koristiti kemijska sredstva kad nam zemlja daje prirodno rješenje?